Do 9. svibnja otvorene su prijave za sudjelovanje na još jednom Cross Hill Runu koji će se 3. godinu za redom u organizaciji općine Križ te Run Croatia održati u Križu. Cross Hill Run, utrka dobrih želja, održat će se ove godine 18.5. ovdje u Križu. To je 3. godina za redom, prethodne 2 uspješne, nadamo se i ova 3. Prijave su dakle do 9.5. Priželjkujemo veliki broj trkača kao što je to bilo i do sad, kao i one zainteresirane koji su voljni doći pogledat, pogotovo ako će biti lijepo vrijeme, i ponovo očekujemo dakle velik broj ljudi, između 400 i 500 ljudi kao što je to bilo do sada, 200-300 trkača, od toga veliki fond nagrada, odnosno tombola. Podsjetimo, ruta staze Cross Hill Runa u Križu vrlo je zanimljiva trkačima. Ima i brežuljaka, nizbrdice, ali i ravnog dijela. Odrasli natjecatelji mogu se odlučiti za trčanje na 5 ili 10 km. Djeca sudjeluju u revijalnoj utrci Kids Run, koja je podijeljena za učenike od 1. do 4. razreda te za učenike od 5. do 8. razreda.